Onečišćenje u Splitu. Pokušat ćemo vam prikazati put od nastanka smeća do odlagališta. Svi mi svakodnevno proizvodimo otpad. U pripremi svakodnevne hrane nastaje najviše otpada, bilo od same hrane, ambalaže ili vrećica. To se prikuplja u vrećice i odnosi u kontejnere za smeće pored zgrada. Kontejneri su najčešće grupirani za 5 vrsta otpada. Za kućno, za papir, za plastičnu ambalažu, staklo i za staru odjeću. Ovo prvo je najzastupljenije i njega ćemo pratiti, dok ostala u posebnim kontejnerima idu na reciklažu. Uz nabrojene kontejnere nađe se još svašta, kao što je odbačeni stari namještaj i otpad iz vrtova. Sve ovo kupi gradska čistoća i svojim kamionima namijenjenim za to odvozi na odlagalište otpada. Odlagalište je na Karepovcu. To je prostor na istočnom dijelu grada i ogromnog je prostora. Dug je i širok nekoliko stotina metara, a površina mu je nekoliko stotina tisuća četvornih metara. To brdo je visoko do 50 metara. Tu se dnevno odlaže na 1000 tona, tako već godinama. Zato je to odlagalište za skoro cijelu županiju. Trenutno se odlaže na istočnom dijelu odlagališta, koje se tu ujednom i proširuje. Nakon istovara nekoliko kamiona, posebnim se strojem to ravna i nabiva. Zatim dolazi poseban utovarivač koji po tome zasipa zemljom koja je prije odložena za tu svrhu. Taj utovarivač je specifičan po tome što ima čelične kotače s oštrim izbočinama, a sve u svrhu da bi se po tome mogao kretati. Ovo mjesto je najveća ekološka bomba na području županije. Ozbiljno prijeti gradu i krajnje je vrijeme da se na odgovarajući način sanira. Prošli su svi rokovi, potrošena su sredstva za to, potrošena su sva obećanja, a još se ništa nije napravilo po tom pitanju. Okolni prostor je već nepodnošljiv za život. Širi se tako neugodan miris, stabla i bilje u širokom krugu okrećeno je najlonskim vrećicama. Strašan prizor. Na nižem istočnom dijelu cijedi se tekućina. Nastaju tekućina tamno želene boje u kojoj pliva svašta. Miris je nepodnošljiv, doslovice obara sa nogu. Vjerujte da se tu niko ne bi mogao zadržati ni minutu. Grafiti. Grafiti su pisani ili crtani tragovi na zidovima ulica i zgrada. To je jedan od oblika uništavanja imovine ili zagađenja okoliša. Mogu biti obična šaranja, ispisivanje imena ili pojmova, ali su najčešće poruke koje mogu biti različitih sadržaja. Sadržaji poruka najčešće su ljubavni, navijački, nacionalistički, rasistički, a mogu biti pjesnički i umjetnički. Neke od tih smo zabilježili što se iz izloženog može vidjeti. Ovo su plastične vrećice. Nekih ljudi nesvjesno bacaju po prirodi i time zagađuju okoliš. Razgrađuju se oko 1000 godina. Pripremili i obradili Bepa Butiljari, Jelena Hrgović, Stela Jurišić, Roko Barbir.